Gosti s iznenađenjima su stigli u Hrvatski obrazovni centar Miroslava Krleže. Donijeli su poklon, dresove, dvojice nogometnih reprezentativaca koji igraju u ekipi Osijeka. Krajem prošle godine cijeli je svijet bio uzbuni za svjetskim nogometnim prvenstvom. U Hrvatskoj školi u Pečuhu učenici su mogli sudjelovati u kvizu od kvalifikacija do finala. Dva učenika s najboljim odgovorima nagrađene su po jednim dresom. Uspjeli smo ovo organizirati da djeca koja su se bavila organiziranom, ajmo tako reći, prognozom za svjetsko prvenstvo, nogometno, jel? Znamo da je Hrvatska osvojila treće mjesto. Jako puno djece se u to uključilo i bili su sretni da mogu sudjelovati u tako nečem. Navijali smo organizirano i kao škola i evo, danas je vrhunac dodjele nagrada, obzirom da smo prije već podijelili jedan dio nagrada, ali ovo je finalni dio, obzirom da gosti iz Osijeka, znači ravnatelj Prosvjetno-kulturno-mađarskog centra u Osijeku i gospodin direktor nogometnog kluba Osijek nisu mogli ranije doći. Nagrade su dresovi dva nogometna reprezentativca, jedan je hrvatski, to je gospodin Ivošić koji je branio na svjetskom prvenstvu. Nažalost nije imao prilike pored Livakovića biti prvi golman, ali je bio tamo i inače igrač nogometnog kluba Osijek. A druga nagrada je, odnosno drugi dres, je dres Lasla Kleinheislera, mađarskog reprezentativca. Čuli ste od djece da su jako sretni i zadovoljni s tim. Pa još u prosincu za vrijeme nogometnog svjetskog prvenstva izmislili smo jednu veliku nagradnu igru gdje su djeca mogla prognozirati svoje rezultate na sve utakmice. Isto tako, pošto su utakmice bile u vanrednim terminima i prije podne i za vrijeme škole, hvala Bogu, i Hrvatska nogometna reprezentacija je jednom igrala prije podne, pa smo izmislili da što bi bilo da gledamo zajedno utakmicu, cijela škola, pošto svako dijete naravno navija i za Hrvatsku reprezentaciju. I tako smo na dva mjesta tu u auli, odnosno u tjelesnoj dvorani, gledali utakmicu, navijali, bilo je jako uzbudljivo, šareno i glasno naravno. Odnosno, još jednu igru smo izmislili, znači da bude jedna igra za najljepšu, najbolju, najkreativniju navijačku skupinu. To je foto nagradna igra. I tako je to bilo, znači imali smo te tri igre. Veliku nagradu tip igru, navijanje, odnosno foto igra. Naravno, djeca su jako uživala. Za vrijeme utakmice, kad smo gledali utakmicu, bilo je glasno, uzbudljivo, svi su navijali. Nažalost, utakmica je bila bez pogotka. Dobili smo puno slika za natjecanje, pa smo izabrali dvije najljepše, najkreativnije, najšarenije navijačke skupine. Odnosno, na kraju svjetskog prvenstva smo proglasili rezultat velike nagradne tip igre. I na kraju, naravno, svi su dobili poklone. Jako nam je bilo uzbudljivo i lijepo jer skoro se cijela škola uključila u ova događanja. Moram vam priznati jedno veliko i ugodno iznenađenje. Gospodin Andoči, koji je ravnatelj Mađarskog centra u Osijeku, me je na neki način prevario. Nije mi baš dao sve informacije, samo natuknice da me na neki način ugodno iznenadi. A u stvari radi se o tome da su djeca ove predivne škole organizirala nagradne igre i nekakve interne navijačke igrice oko svjetskog prvenstva u Katru. Podijelile su se određene nagrade, a glavne nagrade su u stvari bile te koje sam ja ne znajući nosio i mogu vam reći da sam totalno pozitivno šokiran i iznenađen uopće da ovakva jedna škola postoji u Pečuhu, tako blizu Osijeku, tako blizu Hrvatskoj, djeca tako fokusirana, znači totalno sam izvan sebe od iznenađenja kako je ovo stvari predivno. Laslo Radoj primio je dres Lasla Kleinheislera, mađarskog nogometnog reprezentativca, koji je prošle godine igrao za NK Osijek od sportskog direktora Osijeka i voditelja mađarske škole u Osijeku. Trebali smo prediktirati da što će biti
završetak svake utakmice i ako smo bili točni, onda smo dobili bodove i imali smo takav sustav da ako imaš najviše bodova, onda dobiješ nagrade. Dobio sam drugu nagradu i za drugu nagradu dobio sam ovu majicu za igrača Laszlo Kleinheislera, koji igra u Osijek, od direktora nogometnog kluba Osijeka. Reša Botond preuzeo je dres hrvatskog reprezentativca Ivice Ivušića, vratara NK Osijek. Prvo smo trebali dati tipove za utakmice i onda trebali smo dati da tko će pobijediti cijelu tornu i da tko će pucati najviše golove. Jako volim jer davno sam bila golman i jako volim nogomet. Dobio sam majica i za Ivušića. I jako sam sretan jer jako volim hrvatsku nogomet. Dana 1. lipnja 2021. kapetan reprezentacije Marko Rossi imenovao ga je u sastav od 26 igrača mađarske reprezentacije koja se priprema za europsko prvenstvo. 19. lipnja 2021. godine proglašena je najboljom utakmici skupine Europskog prvenstva protiv Francuske, koja se utakmica završila 1-1. Igrao je u sva tri skupina susreta mađarske reprezentacije na kontinentalnom prvenstvu. Od svječnja 23. godine karijeru je nastavio u grčkom klubu, potpisavši na 3,5 godine. Ivica Ivušić debitirao je za seniorsku reprezentaciju 4. rujna 2021. na utakmici kvalifikacija za svjetsko nogometno prvenstvo 2022. protiv Slovačke. U studenom 2022. godine uvršten je u momčad koja putuje na FIFA svjetsko prvenstvo 2022. godine.